Ostanimo stajati samo na trenutak dok susrećemo Boga u molitvi. Pognimo glave. Naš dragocjeni nebeski Oče, danas ti iz dubine naših srca zahvaljujemo za privilegiju koju imamo da te zovemo svojim Ocem. Čitamo u Bibliji gdje bi duh vikao Aba Oče, moj Bože, moj Bože. I danas smo toliko radosni što smo svrstani u taj veliki broj otkupljenih. Ovog poslijepodnevna nismo ovdje ni za koju drugu svrhu, već da te proslavljamo, da čitamo tvoju riječ i da doznamo kako bi tebi mogli biti bolje sluge i živjeti bolji kršćanski hod za tebe i s tobom. I molimo se da ćeš nas susresti oko riječi i ispuniti tu duboku čežnju koju toliko želimo u svojim srcima. A mi ćemo te proslavljati jer to molimo u ime Tvoga Sina, Gospoda Isusa. Amen. Možete sjesti. Toliko sam radostan što sam ovdje ovog poslijepodnevna u službi Gospodnjoj. I vjerujem da će naše malo zajedničko okupljanje biti njemu na slavu. A sada, mnoga su braća danas, braća koja su sa mnom bila okupljena tamo na drugim mjestima gdje su proslavljali, a na mjestu na kojem sam ja jutros bio imali smo divno vrijeme. Tamo u crkvi Skupština Božih. Tako smo imali divnu službu, a znam da ste ju imali i vi također. I zahvalni smo da ste vani ovog poslijepodnevna i osjećamo da se nekako ne možemo zasjetiti Boga. I postoji nešto u evanđelju i Božjoj riječi zbog čega se jednostavno ne možemo zasjetiti. Vjerujem da biste mogli, ponekad možete previše pojesti i možete popiti dovoljno dobre hladne vode da vam naškodi, ali ne vjerujem da čovjek ikada može previše moliti ili u srce primiti previše Božje ljubavi. Čini se da je to jedina stvar koje nikada ne možemo dobiti dovoljno. Napuniti se. I učili su me da kad jedemo, ako smo navikli jesti male porcije, naš se želudac smanji do te količine. A ako jedemo previše, želudac nam se rastegne prema tome. I ja mislim da nam je potrebno duhovno rastezanje i da dobijemo mnogo riječi. Ne možemo se zadovoljiti time da samo s vremena na vrijeme pročitamo mali stih ili nešto tome slično, već rastegnuti našu duhovnu gastronomiju. Ako se ne varam, ne sjede li točno ovdje brat i sestra Peterson iz Minneapolisa? Vjerujem da sam sinoć ovdje vidio kapelana Stadeskleva, vašeg zeta kapelana u vojsci. Danas ga ne vidim. Da, evo ga ovdje. Pa pretpostavljam da ćete biti ovdje za vrijeme sastanka i nadam se da ću vas moći vidjeti prije nego li izađem. Želio bih s vama otići na dužnost, ako to bude Božja volja, dok sam u Kaliforniji. Da, pročitat ćemo samo prvi dio jednog stiha i dio jednog drugog stiha iz 36. poglavlja Ezekijela, a to je 26. i mislim 36. i 37. stih, 26. i 27. stih, dat ću vam i novo srce, novi duh udahnut ću u vas. Zatim 27. stih, duh svoj udahnut ću u vas. Dakle, dok pred sobom imamo ovaj tekst, vjerujemo da će nam Bog iz toga dati kontekst i uzdajemo se isključivo u Duha Svetog da nam iznese kontekst ovog teksta.
U Bibliji postoji mnogo velikih darova. Bog postavlja te darove u crkvu radi njezinog usavršavanja. I, dakle, ovog poslijepodnevna želim iznijeti temu o ovome i vama koji zapisujete i tako dalje i za kasete. Zašto toliko mnogo kršćana drži da je tako teško živjeti kršćanskim životom? Smatram da bi to za mene na izgled bila ključna tema ovog popodnevna. Zašto se čini da su neki cijelo vrijeme na krovovima, a čini se da drugi cijelo vrijeme imaju padove i uspone, te se čini da su drugi gotovo cijelo vrijeme u dolini? Kad dobijem pisma i izvješća sa sastanaka, to me ponekad vodi u molitvu da saznam što Gospod želi da govorim crkvi. Jer se u pismima, a ponekad je pomazanje pronicanja po noći, čini da biste mogli uvidjeti tu zbrku. A čini se da ti duhovi, neki od njih se raduju, neki su tužni, a neki razočarani, i ponekad nas Duh Sveti dovede do takvih tema kako imamo ovog poslijepodnevna. Dakle, govorimo o Ezekijelu otprilike 8 ili 900 godina prije dolaska Mesije. Proroci u Bibliji u davnini je riječ dolazila prorocima. U Hebrejima kaže Bog koji je nekoć više puta i na više načina govorio ocima po prorocima, ali u ove posljednje dane progovorio nam je po svome sinu, Isusu Kristu. Dakle, proroci su bili vidioci, božanski vidioci, i prilikom izmjene razdoblja iz zakona u milost, nije se promijenilo to da nam je Bog i dalje slao proroke. Jer u Novom Zavjetu nalazimo da su se proroštva svejedno nastavila, a i proroci su se svejedno nastavili. Proroštvo je dar, to je dar koji može biti na jednome i zatim na drugome u bilo kojoj lokalnoj crkvi i svi mogu prorokovati jedan po jedan. Ali je prorok služba crkve, ne dar u crkvi, već služba crkve, prorok. Oni su određeni, predodređeni Božjim predznanjem da će biti ono što jesu. Rođeni su kao proroci. Proroci nisu učinjeni, oni su rođeni kao proroci. I prorok ili vidioc, jednom riječju u Starom Zavjetu, smatraju se orlovima. I kako ja o tome volim razmišljati na taj način, kao orao. Kao što znate, mnogo svog života ulažem u očuvanje i proučavanje divljine, proučavajući ptice, divlje životinje, učeći njihovu narav, i uviđam da je orao gotovo najzanimljivija ptica koju poznajem izuzev goluba. Orao je ptica plijena, ali je također ptica nebesa. I jednom sam u određenoj knjizi čitao o strašnom prizoru orla u kavezu i taj orao, ta velika ogromna ptica, bi se vraćala i zalijetala se u kavez što je jače mogla i tako samo udarala glavom i vraćala se, padala na pod, pogledavala okolo, ponovno bi mlatario svojim velikim krilima o kavez, jednostavno je bio zatvoren u kavez.
I tako bi mlatario svojim krilima, udarci bi skinuli svu kožu i perje s njegovih krila, s dijelova njegovog tijela, jer se on toliko raširio da izađe iz tog kaveza. I kad bi udario u kavez, pao bi unatrag. Umorne bi oči pogledale gore prema nebesima, znao je da je bio rođen kao ptica koja se vine u nebesa. To je njegova priroda. Bio je to tužan prizor, jedan od najtužnijih koje sam ikada vidio. Ali vidim prizor u Phoenixu i po cijelom svijetu koji je mnogo tužniji od toga. Vidim muškarce i žene koji su bili rođeni da budu sinovi i kćeri Božje, a koje je đavo zatvorio u kavez, i vidjeti ih kako hodaju po ulicama u požudi i strasti, đavo ih je zatvorio u kavez, a oni bi zapravo trebali biti slobodni sinovi i kćeri Božje. Dakle, orao bi mogao letjeti više od bilo koje druge ptice koja postoji. Nema ptice koja se može popeti tamo gdje orao leti. Niti je postojao bilo koji čovjek, bilo da je on učitelj, evanđelist, pastor, koji se mogao popeti na mjesto na koje su išli oni proroci. Jer su oni išli skroz gore, a što više idete, dalje možete vidjeti. A ta je ptica načinjena, ni jedna druga ptica nije mogla izdržati tamo gore. Orlovo je oko, najoštrije oko od svih ptica. Pa on je bolji od sokola u svakom pogledu. Jer sokol ima oštro oko, ali samo za određenu udaljenost. Ali je orao moćniji jer ide više od sokola. Ide prema gore do mjesta gdje bi sokol umro kad bi mu pokušao doći. Njegovo tijelo nije tako načinjeno. O, kako bi se upravo ovdje mogao zaustaviti uz Božju pomoć i pokazati vam kako se neki ljudi pokušavaju popeti na mjesta gdje drugi stoje. Jednostavno niste tako načinjeni. Vi to jednostavno ne možete izdržati. I ti bi orlovi išli gore, je li se kralj Ezekija ikad mogao popeti tamo gdje je bio Ilija? Iako je bio najveći čovjek u kraljevstvu, kralj, ali kad je okrenuo lice prema zidu i gorko zaplakao, Bog je Izaiji rekao da mu ode reći, Izaija se mogao popeti tamo gdje Ezekija nije mogao, iako je Ezekija mogao reći riječ ovdje na zemlji poput sokola i sve se njemu klanjalo, Izaija to nije mogao učiniti, ali se Izaija mogao popeti na mjesto na koje se Ezekija nije mogao popeti. Sve te stvari imaju svrhe. Stoga se Božji orao, Ezekijel, popeo na mjesto na kojem je mogao vidjeti nekih 15, 18, da, 2500 godina unaprijed, vidjeti stvari. Kad biste mogli otići dovoljno visoko iznad zemlje, mogli biste istodobno vidjeti noć i dan, tamo na jednoj strani i svjetlost na drugoj. Mogli biste vidjeti preko svijeta kad biste se mogli vinuti dovoljno visoko i vaše bi se oči mogle usredotočiti na to. Tako se Ezekijel popeo toliko visoko da je vidio naš dan. Božji orao i rekao nam je što će se dogoditi u ovom danu. Želim vas sada nešto pitati. Čini se da je crkva negdje van reda. Dakle, ovdje imamo barem jedan sat, stoga se umirimo i skinimo svoje kacige i samo slušajmo nekoliko minuta. Dakle, primijetite, ako je Bog naumio da njegovu crkvu vode intelektualci, onda nije potreban Duh Sveti da učini išta u crkvi. Ne trebamo Duha Svetog
ako crkvu trebaju voditi intelektualci, onda bismo trebali pronaći najpametnijeg čovjeka kojeg možemo pronaći da bude naš pastor i što veću zgradu možemo sagraditi i što više članova možemo pridobiti u crkvi i iskorijeniti nepismene i donijeti intelektualce, to bi bila bolja crkva, ako je to program. Ako je to program, što je propovjednik pametniji, što je zajednica pametnija, što više intelektualaca ima, to će crkva biti bolja. Ali ne mogu pronaći niti jedno mjesto u čitavom svetom pismu koje kaže da se Božja crkva treba voditi na osnovi ljudske mudrosti. I dokle god ju mi pokušavamo voditi na osnovi ljudskog intelekta, mi se potpuno uzaludno mučimo. Božja se crkva treba graditi krštenjem Duha Svetog. Onda, ako imamo krštenje Duha Svetog i Duh Sveti ima voditi crkvu, onda nije potrebno previše intelekta. Nije potrebno obrazovanje. Potreban je Duh Sveti. To je Božji program. Dakle, mi to znamo. Ne moramo pronaći najpametnije ljude u gradu da bi naša crkva bila bolja. Ne moramo pronaći najbolje odjevene ljude u gradu da bi naša crkva bila bolja. Ne trebamo najveća mnoštva u gradu da bi naša crkva bila bolja. Nama treba vodstvo Duha Svetog da bi naša crkva bila bolja. Intelektualci imaju vrlo malo veze s tim. Ne pokušavam podržati nepismenost, ali je obrazovanje u crkvi zauzelo mjesto Duha Svetog. Obrazovanje je u redu, ali to nije Božji program. Kad bi trebalo doći do obrazovanja, Krist bi bio osnovao škole kad je bio na zemlji. Krist nikada nije osnovao školu, ali je Krist utemeljio crkvu, i to ne crkvu intelektualaca, već od skupine nepismenih ribara koji su bili voljni slušati Duha Svetog i tako biti vođeni. Dakle, crkvi nije potrebna skupina intelektualaca. Crkvi je potrebno rođenje. Crkva treba biti nanovo rođena. Ako Duh Sveti ima voditi crkvu, onda će Duh Sveti voditi crkvu ne u skladu s nekim obredima, već u skladu s Biblijom. Tako da su to pravila koje je On propisao u početku. Crkvi je potrebno krštenje, crkvi nije potrebno dotjerivanje. Bolji naučnik za propovjedaonicom, bolje odjeven čovjek, bolje odjevena zajednica, potrebno je novo srce. To je ono što je crkvi potrebno. Potreban joj je Duh Sveti. Potrebna joj je ta velika pomast koja mijenja živote muškaraca i žena. Kako je Bog obećao da će izvaditi staro kameno srce i u vas položiti novo srce. Onda kad se to dogodi, učinjena je promjena. Dakle, u propovjedanju ovih stvari, čak i pentakostalnim ljudima, a imamo vrlo malo zahvalisanje, jer gdje smo pokušali imati Božji pentakostalni slobodni pokret,
Gotovo smo došli do mjesta hrpe koloniziranih kultova, samo mjesto zbrke i nesloge. Što bi se ovdje moralo dogoditi ovog popodneva? Svaka bi pentakostalna crkva u gradu trebala biti nagurana u neki veliki stadion tamo negdje. To bi i bilo da nema nekih malih beznačajnih ravnodušnosti među propovjednicima i ljudima. Dat ću vam novo srce, ne staro ću dotjerati, već dat ću vam novo. Sada, vi, teško je, mi mislimo da je teško propovijedati istinu među baptistima i prezbetarijancima, intelektualcima, ali dvostruko je teže propovijedati istinu pred pentakostalcima. To je točno. Dakle, Biblija nam govori da ne možete staviti novo vino u stare mješine. To me nekoć zbunjivalo. Nisam mogao razumjeti. Boce, kakve mi ovdje poznajemo, i mi u Americi, je staklena stvar. I u čemu je razlika ako stavimo vino u novu bocu ili staru bocu? Kad sam međutim bio na istoku, saznao sam da mješina u biblijskim danima nije bila staklena boca. Bila je to mješina načinjena od životinjske kože. Uzeli su kožu sa životinje i štavili ju. Dakle, dokle god je ulje iz životinjske kože u koži, ona je fleksibilna. Ali kad koža ostari i skruti se i osuši, ona više nije fleksibilna. Blagoslovljen Gospod. Ta koža postane suha i skrućena, ona više nije korisna. Ali stavljanje novog nefermentiranog vina koje u sebi još uvijek ima života u takvu kožu ne bi bilo mudro. Kad vino počne fermentirati i širiti se, koža se raspukne i izgubite oboje, mješinu i vino. Isus je na drugom mjestu rekao, bisere ne bacajte pred svinje, izgubit ćete svoje bisere. A vi uzmete crkvu koja je tako skrućena u svojim putovima, bez obzira je li baptistička, pentakostalna ili koja god da je, koja je tako skrućena da kada dođe novo vino, a vino dolazi po riječi i ta nova riječ počne govoriti, dani čudesa ponovno su ovdje, ta se stara osušena koža ne može pomaknuti kad to novo vino počne djelovati, jer je skrućena u ono što vjerujete, neće se pomaknuti i koža se raspukne i naglo otvori. Ne vjerujem u čuda, eto vam. Kad Duh Sveti počne govoriti da je Isus Krist isti jučer, danas i zauvijek, a to padne u staru, osušenu crkvenu kožu, znate li što se dogodi? Oni se samo raspuknu. To je sve. Ako kažete da je krštenje Duha Svetog obećano na dan pedesetnice za vas i vašu djecu i za sve one iz daleka koje god pozove Gospodin Bog naš, stara se osušena koža samo raspukne, a vi izgubite svoju propovijed. To je točno. Nema nikakve koristi. A mene je sram što se te pentakostalne kože tako suše. To je točno. Vratite se riječi. Primijetite. Dakle, nova koža. On je rekao, novo se vino uljeva u nove mješine.
A nova koža u sebi ima ulja, fleksibilna je. I onda kad se Duh Sveti spusti i kaže, krštenje Duha Svetog isto je danas kao što je uvijek bilo, božansko iscjeljenje isto je danas kao što je uvijek bilo, to se novo vino počne širiti i koža se širi s njim. Svaki put kad se riječ Božja propovjeda u svojoj sili, nova će koža vikati Amen. Ona će se prepustiti. Stoga vidite mudrost u novoj mješini za novo vino. Na dan je pedesetnice 120 novih koža ležalo na podu. Dakle, nalazite da su stare kože bile izbačene vani. Ali kad je Bog došao s nebesa i ispunio te nove kože, one su dobile novi život i počele su skakati po cijelom podu, čak su skočile kroz vrata i prozore na ulice. Nove kože s novim mješinama, novo vino, vino Duha Svetog. Izlijevale to pune života, samo su se rastezale i prepuštale. I o brate Ivane, nije me briga kojoj denominaciji pripadaš, ja te svejedno volim. Evo vam. Nije me briga jesi li jediničar, dvojičar, trojičar, petoričar, mi smo braća. To je nova koža. Bez obzira jesmo li skupštine, crkva Božja, Foursquare, što god da jesmo, nove kože se rastežu i primaju svakog brata u okolici. Ali stara goveđa koža to neće učiniti. To je točno, neće to učiniti. Nekako to jednostavno neće učiniti. Sva je osušena i skrućena. I raspuknut će se. Jednom prije sam lovio u sjevernoj Britanskoj Kolumbiji nakon jednog velikog sastanka i bio sam jako umoran i vratio sam se bili smo oko 1700 km od makadamske ceste, oko 280 km nazad s 21 konjem i taj sam dan krenuo u potjeru za jednim starim medvjedom. Padala je kiša, nisam htio upucati starog momka, samo sam ga želio pogledati. Ali on je bio odlučio da ja to neću učiniti. Imao sam malog konja, starog oko 3 godine, koji me je pokušao zbaciti od kad sam ga počeo jahati. Otišli smo u brda ganjajući tog starog medvjeda i na jedan ili drugi način, dok sam pokušavao prijeći preko tog klanca i preko toga, ja sam se okrenuo. Pa dakle, ne želite to učiniti tamo gore jer nema putova, nema mjesta za izlazak i nekako sam počeo lutati. Uzeo sam svog malog konja i otišao na vrh planine te pogledao okolo. Mislio sam da sam otprilike znao svoje smjerove, iako je bilo maglovito. Uputio sam se natrag prema mjestu na kojem sam mislio da mogu pronaći kamp. Jahao sam poprilično brzo jer je padao mrak i došli su vjetrovi i otpuhali maglu te bi do otprilike 9 uvečer imali ono što nazivaju mlačanično nebo. Ja to tako nazivam, imate nešto poput usirenog mlijeka i neke bijele oblake poput mlačenice i mjesec bi sjao i potom zašao iza oblaka, a onda ponovno sjao. Moj se mali konj poprilično znojio pa sam mislio da bi trebao zaustaviti malog momka i pustiti ga da se odmori. Zaustavio sam ga i privezao ga poprilično čvrsto. Dobro sam ga zavezao, to jest odvezao mu kolan te ga dobro privezao, a ja sam sjeo na balvan. Sjeo sam tamo razmišljajući, rekao sam, o Bože, kako si velik, dok sam gledao okolo. I upravo tada vjetrovi su puhali prema istoku i čuo sam najžalosniji zvuk koji sam ikada čuo. Pomislio sam, otkud taj vrlo neobičan zvuk? I pogledao sam ravno ispred sebe, a tamo su bili stari ostaci požara. Pretpostavljam da znate što su ostaci požara. Tamo gdje su bila stabla i prošla je vatra i spalila im svu koru, a ona tamo samo stoje. Neka je vjetar srušio i teško je proći. I svaki put kad bi zapuhao vjetar, taj bi vjetar puhao među tim starim, svjetlim, golim stablima, a mjesec bi ih obasjavao. Izgledalo je vrlo, pa trebao bih reći, nazvati to
uličnim izrazom sablasno, izazivalo je čudan osjećaj, sličilo je groblju, nadgrobnim spomenicima koji strše, i svaki put kad bi zapuhao vjetar, čuo bi se vrlo žalostan zvuk u tom drveću. O, kakav zvuk! I pomislio sam, nije li to sablasno mjesto? I promatrao sam, stajao sam i to gledao neko vrijeme, mislio sam, znate, to me podsjeća na tekst koji sam koristio tamo u Joelu. Kaže, što ostavi šaška proždrije ljupilac, što ostavi ljupilac proždrije gusjenica, što ostavi gusjenica proždrije skakavac. Pomislio sam, pa to je sigurno slika Joela. I pomislio sam, da, to me podsjeća na svu tu žalosnu buku tih velikih, visokostojećih zvonika na crkvama, velikih denominacija iza njih, ali bez imalo života, poput stare, suhe, goveđe kože. Svaki put kad Bog dolje pošalje taj silan vjetar, kao na dan pedesetnice, jedina stvar koju oni mogu učiniti jest samo jecati, stenjati. Dani čudesa su prošli, da nisi obilazio takve stvari. O, to nije dobro. Vidite li, samo jecanje i stenjanje. Pa pomislio sam, zašto ta stabla? Ona jecaju jer u sebi nemaju života. To je razlog zašto jecaju. Pa pomislio sam da u sebi imaju život, mogli bi se njihati s tim vjetrom. Pa rekao sam, tako je, što ostavi luteran, proždrije metodist. Što su ostavili metodisti, proždrili su prezbetarijanci. Što su ostavili prezbetarijanci, proždrili su baptisti. Što su ostavili baptisti, proždrili su nazareni. Što su ostavili nazareni, proždrili su pentakostalci. Rekao sam, zasigurno se sve svelo na veliku staru hrpu ogoljenih crkava koje u sebi nemaju ništa. To je točno tako. To je točno, upravo kad tamo nastane probuđenja, ja s time neću imati ništa. Ne, drži se podalje od toga. O, brate, to je bila poprilično mračna slika dok se nisam sjetio da je Joel rekao, ali nadoknadit ću, riječ je Jahvina. Tada sam pomislio, Gospode, kako ćeš to učiniti? Tada je još jedan jaki vjetar ponovno zamahnuo i primijetio sam da dolje ispod tog starog drveća stoji nekoliko malih niskih stabala, samo mala sitna stabla koja rastu, mali momci niskih stabala, ali svaki put kad je zapuhao vjetar i uhvatio ta mala stara stabla, oni bi samo vikali i skakali i držali se jedni drugih i to je, kao što je David rekao, pljeskali rukama. Kako su oni bili baš fleksibilni, ako je vjetar zapuhao tamo s Jonesove, bilo je u redu, ako ih je zapuhao tamo u skupštine, bilo je u redu, ako ih je zapuhao natrag u Foursquare, bilo je u redu, bili su fleksibilni koliko god su mogli biti, svi su se tresli zajedno na doknadiću, riječ je Jahvina. Primijetio sam jednu neobičnu stvar vezano uz ovo, rekao sam, pa postoji jedna stvar, ta su stabla zelena, ali su fleksibilna. Imaju život. Stoga, vidiš li, brate, Duh Sveti nije bio poslan za ukočene, krute, mrtve intelektualce. Bio je poslan za slobodne, nanovorođene muškarce i žene u Božjem kraljevstvu. Duh Sveti nije poslan intelektualcu. Poslan je onima koji su ponizna srca i pokajničkog duha. Bez obzira bili oni obrazovani ili neobrazovani, bili oni niska stabla ili što god da su, oni su fleksibilni Duhu Svetom. I smijem li si postaviti pitanje, pomislio sam, o, što uopće čini da vjetar puše? Je li to samo zato što vjetar želi puhati? I činilo se da mi nešto kaže, ne, nije to jer želi puhati. Već svaki put kad se ta mala stabla zatresu i saviju, to olabavi korijenje da bi ono moglo dublje rasti i bolje se uhvatiti.
to je princip probuđenja. Ljudi koji su fleksibilni, ne intelektualnom razgovoru, već dolasku Duha Svetog u obliku krštenja, koji se prepuštaju riječi Božjoj i raduju se i fleksibilni su u pomazanju Duha, što to čini crkvi? To olabavi korijenje crkve i čini da izraste i omota svoje korijenje oko Jonesove crkve i Jonesovi omotaju korijenje oko ove crkve i prije nego ste shvatili zajedno su jedna velika udružena šuma zajedno. Tada ih ni svi đavoli u paklu ne mogu protresti. Ali to je problem, to je to. Dakle, primijetite redoslijed u pismu koji ovdje kaže da ću vam novo srce, ne dotjerano, ne neko koje je pomalo staro. Staroj dami nije potrebno pomlađivanje lica, potrebno joj je rođenje. To je ono što ona treba. Stara crkva treba biti nanovo rođena. Dakle, on nikada nije rekao, dotjerat ću staro srce. Rekao je, izvodit ću staro, kameno srce iz vas i unutra položiti novo. To je novo srce. To novo srce nalazi se točno posred vašeg najunutarnijeg bića. Srce je mjesto u kojem se nalazi duša. U znanosti to nisu znali do nedavno. Stara kritična znanost je nekoć govorila, Bog je pogriješio kad je rekao, kao što u srcu čovjek vjeruje. Biblija je bila u krivu. Rekli su, u srcu nema mentalnih sposobnosti. Vjerujete svojom glavom. Ako Bog, ja sam literalist, ja ne želim produhovniti niti jedan dio riječi, samo želim reći što riječ kaže, ja to tako vjerujem. Biblija kaže, to nije stvar samovoljnog tumačenja i da je Bog mislio glava, on bi rekao glava, ali je rekao srce. Tako nalazimo da se prije nekoliko godina, prije oko 3 godine, prošlo je već 2 godine, među naslovima jednih čikaških novina pojavio članak da su pronašli mali odjeljak ljudskog srca. To nije životinjsko srce, niti ikoje drugo srce, već ljudsko. Malo mjesto u kojem nema čak niti jedne krvne stanice i oni kažu da je to tamo odjeljak u kojem se nalazi duša. Tako da je Bog bio u pravu. Čovjek razmišlja svojom glavom, ali vjeruje svojim srcem. To je točno. Intelektualac će umovati, o, previše sam loš, ja to ne mogu učiniti, o, to, o, kad bih ja mogao tamo ići, bit ću, o. Vidite, to je umovanje, ali srce ne umuje. Ono jednostavno prihvaća riječ onakvu kakva ona jest i vjeruje je. Biblija kaže da bi mi trebali odbaciti umovanje. To je točno, mi bi trebali vjerovati, ne umovati. Samo to vjerujte. Dat ću vam novo srce. Dakle, ovdje su mnogi ljudi pogriješili. I dat ću vam novi duh. Dakle, on nikada nije rekao samo ću dotirati stari duh, dotirati staro srce, već dat ću vam novo srce i novi duh. Dakle, mnogi ljudi su mislili da je Duh Sveti to i pogriješili su. Metodisti su mislili da su to zasigurno imali kad su vikali. Rekli su, brate, mi to imamo, svatko ko viče, ali su saznali da mnogi koji su vikali nisu to imali. To je točno. Došli su pentakostalci i rekli, kad govorimo u jezicima, mi to imamo, ali su saznali da su mnogi govorili u jezicima i nisu to imali. To je točno. Priznajete to. Pa sada imamo sve vrste svačega za dolazak i vi to nemate dok to ne dobijete. Ali, brate, ti to nemaš dok Duh Boži ne siđe s neba i ne promijeni tvoj život. To čini plodove tvog života drugačijom osobom. Prepoznat ćete ih po njihovom plodu. Iz tog razloga vi imate toliko uspona i padova. Kad dobijete novog duha, prestanete piti. Kad dobijete novog duha, prestanete sa svojim pićem, laganjem. Kad dobijete novog duha, možete činiti gotovo sve s tim duhom. Ali to nije ono o čemu Bog priča. Novog duha rekao je, dat ću vam, promatrajte sada, dat ću vam novo srce i novi duh.
pa morao bih vam dati novog duha da biste za njega živjeli, pa s duhom kojeg ste imali ne biste mogli živjeti niti sa sobom, ne biste mogli živjeti sa svojim susjedom, ne biste mogli se družiti sa sljedećim čovjekom na sljedećem uglu, ne biste se mogli družiti s tim kršćanima, pa imali biste grozan duh, stoga vam on mora dati novi duh, dati ću vam novo srce, nov duh, pogledajte sada, i duh svoj udahnut ću u vas. Tu je ta razlika. Duh svoj udahnut ću u vas. I tu je vama tako teško da otići dolje u crkvu i dobijete drugačije poimanje. Znaš što, vjerujem da bi trebao otići u crkvu. Zatim odete natrag kući i kažete, haleluja, ja to imam. Ne, nemate. Zatim odete dolje u crkvu i kažete, o, vjerujem da se nešto dogodilo. Ne gledam na stvari kako sam gledao nekada, haleluja, i za nekoliko se dana nađete točno u istoj staroj rutini u kojoj ste bili, sumnjate, umujete, sve drugo. Pa sada, ako je taj i taj pastor rekao da to nije ispravno, ja ne vjerujem da je to ispravno, ja ću samo vjerovati njemu i kažem ti da ću učiniti ovo i ono, a nađete se gore, dolje i unutra, van, vidite, svi, vi jednostavno niste išli dovoljno daleko. O, vi kažete, brate Branhame, ja imam sve dokaze, znam. Ali mi ne govorimo o dokazima, mi govorimo o proizvodu. To je točno, svakako. Vidio sam kako neznabošci viču, vidio sam kako govore u jezicima, vidio sam kako spuste olovku i pišu u nepoznatim jezicima i vraća kako se podiže i to čita, tumači i kaže istinu. Kad bi čovjek mogao govoriti u jezicima, kad bi čovjek mogao vikati, kad bi čovjek mogao vidjeti vizije, kad bi čovjek mogao činiti bilo koju od ovih drugih stvari koje možete činiti bez božanske ljubavi, on je izgubljen. To je točno. Krist je u srcu. Razumijete li? Stoga se nemojte zavarati znacima i dokazima. Postoji mnogo vrsta znakova. Biblija kaže da će se u posljednje dane podići lažni proroci i pokazati takve znake da bi to zavelo i same izabrane da je to moguće. Vratite se biblijskim znacima. Sada primijetite, dat ću vam novi duh i svoj ću duh udahnuti. Primijetite, novo se srce polaže točno ispred vas, a novi se duh polaže točno usred vašeg novog srca, a njegov se duh polaže točno usred novog duha. On je upravo kao glavna opruga u poznatom satu. Kad je ta glavna opruga usred tog sata, on upravlja svakim pokretom tog sata. I u tome je problem, prijatelji. Dakle, nadam se da vidite to. A ja to ne govorim da bih bio pokušao izokrenuti ili biti drugačiji. Ja to govorim samo zato jer znam da ću jednog dana s vama stajati na sudu. Vidite, ako je Duh Sveti usred vašeg duha, a ta opruga sata čini da svi ostali pokreti otkucavaju baš točno na mjestu, pokazujući savršeno točno vrijeme, kad je Duh Sveti usred vašeg duha, on čini da svako djelovanje Duha Svetog u vama otkucava baš točno prema Božjem satu, Bibliji. Točno. Ne lažete, ne kradete, imate suradnike i ljubazni ste, i imate mir, radost, strpljivost, dobrotu, krotkost, strpljenje. Pa svi plodovi duha samo otkucavaju točno u skladu s tom glavnom oprugom. Vidite li što mislim? Dakle, glavna je opruga ta koja to čini. Duh Sveti je taj koji to čini. To ne čini vaša crkva, to ne čini vaš pastor, to ne čini vaše vikanje, to ne čini vaše govorenje u jezicima, to ne čini vaša iscjeliteljska služba, to čini Duh Sveti. Božji duh usred vašeg novog duha, on čini da crkva djeluje. Baš točno jedan veliki snop ljubavi. O, zar to ne trebamo, prijatelji? Ispitajmo se danas. Ispitajte to po riječi. Razumijete li? Otkucavali naš život upravo tako. Razumijete li? Sve. Ljubav. Što je plod toga? Kako znate da pokazuje točno vrijeme? Ima ljubavi. Ljubav se ne hvasta, ne nadima se. Društvena je, prijateljska, puna ljubavi. Vjeruje sve stvari, nada se svim stvarima. Ljubav, radost, mir, strpljivost, dobrota, ljubaznost, strpljenje, krotak, vjera. Sve te divne osobine otkucavaju iz života te osobe kad je unutra Duh Sveti koji otkucava okolo.
Dakle, to se ne iznese po intelektualnom shvaćanju, to se iznosi po krštenju Duha Svetog. Ako pokušavate živjeti kršćanskim životom, vi samo oponašate. To nije, Pavao je rekao, ne živim ja, nego Krist živi u meni. A što sada živim, ne živim od sebe, nego Krist živi u meni. On postaje mrtav svim stvarima svijeta, da je Krist glavna opruga u njegovom životu otkucavao njegov život baš točno, točno onako kako je Bog to postavio ovdje u Bibliji. Svaćate li što mislim? Iz tog se razloga mi međusobno prepiremo danas. Iz tog razloga postoji svađa i uzrujanost među nama. Iz tog razloga skupštine ne mogu vjerovati ili imati zajedništvo s jedinstvom. Iz tog razloga jedinstvo ne može vjerovati sa skupštinama. Iz tog razloga metodisti neće vjerovati s baptistima. Iz tog razloga prezbiterijanci neće vjerovati ni s jednima. Iz tog su razloga te frakcije i razlika i svađa i uzrujanosti i sve ovo. Ono ili nešto drugo. Možemo vikati, govoriti u jezicima, organizirati obrazovanje, nazvati to kako hoćemo, ali dok Božji Duh Sveti ne siđe usred svoje crkve i počne namještati tu silu Božju, u tom je problem, razumijete li? Poznaje vas sve. Želite mi reći da će crkva živoga Boga biti išta manje od toga? Dakle, vidite, počeli smo gledati na dokaze umjesto na glavnu oprugu. Počeli smo gledati kakva je lijepa kutija na tome, kakvu lijepu crkvu imamo, koliko je visok zvonik na njoj, kako su lijepo odjeveni naši ljudi, kako naš pastor može ustati i reći amen. Poput teleta koje umire u grčevima, u našoj crkvi imamo sve te stvari, a izostavili smo glavnu oprugu. Kada bih jezicima ljudskim i anđeovskim govorio, kada bih imao darove da brda premještam, kada bih razumio sve riječi, kada bih imao sva znanja, ništa sam. O, jednostavno se osjećam poput kad bih samo imao znanje ili nešto da vam izrazim. Ljudi moji, o ljudi našeg Boga, nemojte izostaviti glavnu oprugu. Bez obzira koliko to lijepo izgledalo, koliko dobar taj sat izgledao. Ako te glavne opruge tamo nema, nikada neće prikazati točno vrijeme. Haleluja! Slava! Možemo se zvati Ford Square, skupština, prezbeterijanci, baptisti, možemo se zvati pentakostalcima, što god želimo. Ali dokle god te glavne opruge Duha Svetog tamo nema da otkucava ljubav, radost, mir, dobrotu, strpljivost, mi se samo pretvaramo. Nije ni čudo što ne možemo imati prave iscjeliteljske službe. Gdje Bog može voditi te iskrene ljude na temelju? Ovo je Božji temelj. Nije se mogao postaviti niti jedan drugi temelj. Mi možda mislimo da postavljamo temelj, ali nalazimo da nema glavne opruge. Graditelji su mislili da mogu izgraditi hram, a malu, neobičnu glavnu oprugu za koju se činilo da nigdje ne odgovara su izbacili preko u hrpu korova, ali su saznali da je to bio zaglavni kamen. Moj brate, sestro, imali smo svakakva uzbuđenja, svakakve dokaze, sve vrste, svega drugoga, ali dok se ne vratimo glavnoj opruzi, naša je crkva suha baš onoliko koliko i ostale. Moramo se vratiti na mjesto gdje u članu postoji nešto što mu daje mir i radost. On je uvijek na vrhu planine slaveći Boga. O, želio bih da to možete vidjeti. Tada jaram postane blag, ne žulja oko ovratnika. U skladu je s ljubavi. Ako je u skladu samo s emocijama, ubrzo će žuljati oko ovratnika. Mogli biste doći u crkvu i vikati
i plesati što god želite. Možete ići u crkvu i pjevati amen i ponavljati doxologija ili takozvano apostolsko vjerovanje. Apostolsko vjerovanje nikada nije bilo ono što su oni napisali. Vjerujem u svetu rimokatoličku crkvu i zajedništvo svetaca. Biblija je protiv toga. Ako su apostoli imali ikakvo vjerovanje, ono je pokajte se i neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha i primit ćete dar Duha Svetoga. Da su imali ikakvo vjerovanje, oni bi bili nešto poput toga, ne zajedništvo svetaca. To je osuđeno. Ali vi biste možda mogli izrecitirati cijeli katekizam cijele crkve i biti čvrsti luteran koliko god to može biti ili katolik ili što god da jeste ili metodist. Oni koji imaju katekizme, poznavanje katekizma nije život. Poznavanje crkve nije život. Poznavanje Biblije nije život, ali je poznavanje njega život. Glavne opruge. Opruge. Dakle, možete malo vikati u crkvi i izaći na ulicu i netko kaže, znaš li da si ti sveti valjač? O, to jako žulja. Netko je rekao, pa gledaj, pa neku sam te noć vidio kako vičeš dok ti kosa nije otpala. Pa Ivane, mislim da ćeš to učiniti na taj način, bolje je da se maknemo od te skupine. To žulja, razumijete li? Ali kad je unutra glavna opruga, ona to usklađuje s ljubavlju, a jaram je blag i možete podnijeti bilo što. Nazovu vas svetim valjačem, nazovu vas fanatikom, što god žele, jaram je tako blag da vi to možete položiti na svoja ramena. Kad ste povezani s glavnom oprugom, vi niste više vi. On je taj koji to otkucava. Tako je lako, baš kao Samson s mjedenim vratima Gaze, on ih je jednostavno odnio. I kad vas netko nazove svetim valjačem i smijava vas, vi samo prebacite stari teret na određenu planinu nazvanu Golgota i molite se za njih. Amen. Tada dođe ljubav. Ljubav, to je ono za čime svijet žudi, za ljubavi. Dakle, Bog je htio pokazati, to jest apostoli su htjeli pokazati što je Božja sila. Pogledajte što je bila njegova sila. On nas vodi do mrtvog dijela Gospoda Isusa. Mrtvog, čavli u rukama, blijedi obrazi koji leži u grobu, rimski pečat povrh velikog kamena za kojeg je bilo potrebno mnogo ljudi da ga donesu tamo. Tamo je on ležao, rimski je stotnik rekao da je on mrtav. Stražar je rekao da je on mrtav. Potpisali su njegovu smrt i sve je proglasilo da je on mrtav. Uzeli su ga i položili tamo na 3 dana i noći, ali rano jednog jutra Bog želi pokazati svoju silu. Mogu vidjeti hrpu vojnika kako trče poput zeca kojeg goni lovački pas. Koliko god brzo mogu, dok pokraj groba stoji anđeo koji je samo prstom odgurao kamen. Mogu vidjeti to mrtvo, blijedo obličje lica bez krvi gdje ga je koplje balzamiralo. Mogu vidjeti samo crvenilo zdravlja na njegovim obrazima. Mogu ga vidjeti kako tamo stoji viče, sve zdravlje i sva sila. Da, mogu ga vidjeti kako nekoliko dana kasnije govori svojim apostolima da odu u sav svijet i propovjedaju evanđelje svakom stvorenju, a ova će znamenja pratiti one dok ne dođem, činit ćete djela koja ja činim i tako dalje. Promatrajte, počinjem primjećivati da pod njegovim nogama dolazi svjetlo, počinje se uzdizati. Što je to? On lomi i prkosi zakonu gravitacije, to je sila. Što je to bilo? On je bio središte gravitacije. Počinje se uzdizati i ako odem, ponovno ću doći uzeti vas k sebi. Eto Božje sile. Slamanja gravitacije. Znate, pođimo na malo putovanje samo na trenutak. Ako želite vidjeti Božju silu, a zamolit ću vas da se zaista odnosite s poštovanjem na trenutak prije završetka. Neka biste podrobno shvatili da to nije crkva, to nisu intelektualci, to nije poznavanje Biblije, to nije niti jedna od tih stvari. To je Božja ljubav, Duh Sveti, usred tog duha, da ste vi prestali piti i prestali pušiti i prestali lagati, tada Božiju
duh u tom duhu počinje činiti da to djeluje potpuno ispravno. Onda ljubav, onda ste vi cijelo vrijeme na vrhu planine, bez obzira dolaze li ili odlaze stvari dobro. I dalje imate pobjedu, to je to. Život ili smrt, pa kada su oni trebali Pavlu odrubiti glavu, on je rekao: dobar sam boj vojeva, utrku dovršio, vjeru sačuvao, stoga mi je pripravljen vijenac pravednosti kojim će mi u ovaj dan uzvratiti Gospodin pravedan sudac, i ne samo meni, nego svima koji su s ljubavlju žude za njegovim dolaskom. I grob je pogledao natrag prema njemu i smrt je pogledala natrag prema njemu i rekla: Pavle, za nekoliko ćemo te trenutaka imati. Ali je ta glavna opruga i dalje otkucavala. On je rekao: gdje je smrti žalac tvoj? Gdje ti je grobe pobjeda? Pokaži mi gdje me možeš uplašiti. Pokaži mi gdje me možeš natjerati da skinem križ. Ali hvala Bogu koji nam daje pobjedu po Gospodinu našemu Isusu Kristu. Razumijete li to? Što je to? Tko ste vi? Koliko ste uopće veliki? Ili kako? Ko ste vi uopće? Vi i ja hodamo okolo po gradu, a tijelo od 70 kg vrijedi samo 84 centa. Ali brate, ti se ponašaš kao da je cijela zemlja tvoja, i to ne isključuje propovjednike. To je točno. O, ja imam najveću crkvu u gradu, ja ne moram. Ti to možda ne moraš činiti, ali ćeš se jednog dana možda morati pokajati. To je točno. Ja sam prezbetarijanac. Ja ne, u redu, samo nastavi. Razumijete li? To je u redu. Meni ne smeta što si ti prezbeterijanac, niti Bogu. Ali ako samo imaš tu glavnu oprugu, tamo unutra, to je glavna stvar. To je glavna stvar. Ako imaš, ti nećeš tako razmišljati o tome. Neki dan sam dan pitao doktora. O, prije nekoliko mjeseci rekao sam: doktore, želim vas nešto pitati. Je li istina da obnavljam svoj život svaki put kad jedem? Rekao je: da, svakako. Rekao sam zatim: je li istina da se 16 elemenata iz zemlje nalazi u mom tijelu? Načinjen sam od 16 elemenata, to je točno. To je kalcij, kalijev karbonat, nafta, kozmičko svjetlo, i svih 16 elemenata zajedno sačinjavaju nas. Dakle, želim vas pitati, rekao sam, dakle, svaki put kad jedem, ja obnavljam svoj život. On je rekao: to je točno. Rekao sam: zašto ja jedem grah, krumpir, meso i kruh? Baš kao kad sam imao 16 godina, svaki put kad sam jeo bio sam sve veći i jači, a sada svaki put kad jedem, ja sam sve stariji i slabiji. Ako izljevate vodu iz vrča u čašu i ona se do pola napuni, a potom što više lijete, voda se sve više spušta, reci mi kako je to tako po znanosti? Ne može se objasniti, samo po Božjoj riječi. Što je to? To je zakazani sastanak i vi ćete ga održati. To je točno. Jednom je čovjeku bilo određeno da umre, iz toga na sud, a smrt se u vama smjestila kad ste imali otprilike 22 do 25 godina, i bez obzira koliko ste se vi pazili, koliko vam Max Factor stavi nove usnice i sve, to neće nimalo pomoći. Sestro, vi se vraćate ravno natrag na taj sastanak. To je točno, možda nosiš smoking i izbjegavaš čovjeka koji nosi radno odijelo, ali brate moj, ti si malo samo kalijevog karbonata i kalcija pomješanih zajedno, to je sve. A vi to znate, načinjeni od iste stvari. Zatim pogledajte, kada ste dobili ideju, vaša majka je dobila ideju da ima malog dječaka ili malu djevojčicu u svojoj kući, i jesu li ona i tatica nazvali doktora i rekli: doktore, želim da mi se sa zemlje ostružeš nešto kalijevog karbonata i kalcija, nešto nafte, te da svaki dan dođeš i njega učiniš da ima smeđe oči i smeđu kosu i načiniš da bude valovita, i da načiniš malu sestru da ima dugu kosu i manikure ili što god da je to. Želio bih. Je li on to tako učinio? Ne, nikako. On to nije mogao učiniti. Iako ste prašina zemaljska, ipak vas je Bog načinio, i on je jedini koji vas može načiniti. Kako on to čini? Kroz gene za hranu. Odakle potječe hrana? Iz zemlje. Dakle, pričekajte samo trenutak. Dakle, svi vi prezbeterijanci, baptisti, pentakostalci, budite mirni samo na trenutak i slušajte ovo. Svi vi koji ste toliko zapeli na svojim denominacijama i na tome koliko dobro možete učiniti ovo ili kakav melodični glas imate i pjevaćete u zboru,
budite oprezni. U paklu primijetite, promatrajte, dakle, zašto onda, ako trebamo tjelesno živjeti, moram jesti, a hrana koju jedem pretvara se u krvne stanice. To je nešto tajanstveno da oni ne mogu uzeti tu hranu i na bilo koji drugi način ju pretvoriti u krvne stanice. To čini samo Bog. Pulsira u vašem tijelu, razvija. Oni ne mogu dobiti mehanizme niti išta drugo. Zašto? Krvna stanica u sebi ima život. A oni ne mogu proizvesti život. Ne mogu proizvesti život, primijetite. Dakle, onda ako živim, svaki dan moram živjeti po mrtvoj tvari. Nešto mora umrijeti kako bih ja mogao živjeti. Ako jedem govedinu, krava je umrla. Ako jedem ovčetinu, ovca je umrla. Ako jedem ribu, riba je umrla. Ako jedem kruh, žito je umrlo. Ako jedem rajčice, rajčica je umrla. I jedini način na koji ja mogu živjeti jest po mrtvoj tvari. To je ono što po novom životu Sin Boži je dao svoj život da bi se on mogao vratiti natrag na vas. Samo ako nešto ne umre, vi ne živite. Ako tjelesno biće mora živjeti po mrtvoj tvari, što je s duhom u vama, nešto je moralo umrijeti da biste vi mogli ponovno živjeti. Crkva, ne organizacija, ne skupina ljudi, već je Sin Božji umro i Bog otkucava svoju crkvu samo po toj glavnoj opruzi. Ne rukovanjem, ne, vi se možda odjevate bolje ili što god, ali vi živite po mrtvoj tvari. Možda pripadate boljoj crkvi ili onome što nazivate boljom crkvom. Možda ste ljubazna dama, ne po svom intelektu, već po duhu, ne silom niti snagom, već duhom mojim, riječ je Jahve. Primijetite? Dakle, pođimo na trenutak na kratki izlet. Jeste li znali što Bog u početku, kad je ova stara zemlja ustala iz voda, bila je pusta i ogoljena i pustinja, nigdje na njoj nije postojala niti trunka života? Znanost nam govori da je došla od sunca, od čega god da je došla ili odakle god da je došla, nije bilo niti trunke života, ali poslušajte sada, ako je vaše tijelo sačinjeno od prašine zemaljske, razumijete li, vaše je tijelo bilo na ovoj zemlji u početku. Je li to točno? Sav je kalcij, kalijev karbonat, nafta bila na ovoj zemlji na početku, kad je zemlja ustala iz vode. Dakle, primijetite što se dogodilo, imajte to na umu. Logos je izašao iz Boga, veliki duh sveti, i predočimo si to. Mogu ga vidjeti s njegova dva velika krila, kako gleda nad zemljom i počinje se nadvijeti nad zemljom. Znate li što je leglo? To je kvočka sa svojim pilićima, njeno leglo, dok se sveti duh počinje nadvijati po zemlji, mogu vidjeti kako se nešto nafte i stvari skuplja i mali je uskršnji Ljiljan uspravio svoju glavu kao prva stvar na zemlji tada. O, Bog je rekao, to je prekrasno, samo se nastavi nadvijati. Nakon nekog vremena trava i biljke počinju nicati na zemlji, duh sveti se nastavio nadvijati. Što se onda dogodilo? Ptice su izletjele iz prašine. Duh sveti se nastavio nadvijati i nakon nekog je vremena došao čovjek iz zemlje, te je Bog zaustavio svoje stvaranje i pogledao je u njih, rekao je, to je predivno, ali Adam izgledao usamljeno, stoga je otišao i uzeo rebro iz njegovog boka i načinio mu prekrasnu malu nevjestu. Dakle, mogu ih vidjeti kako u ovom danu mala Eva je držala Adama za ruku dok su šetali vrtom rajevima. Nema smrti, nema tuge. Ona nikada neće trebati ni malo šminke. Ne, nikako. Ona je vječno lijepa. Dakle, tamo je bila držeći Adama za ruku i nakon nekog je vremena zapuhao vjetar i rekla je, o, Adame, taj vjetar. A on je rekao, mir. I on ga je poslušao. Bio je Sin Boži.
Nakon nekog vremena se čula rika, mala Eva se onda nije mogla plašiti, nije bilo strašno, to je savršeno pred Bogom. Čula se velika rika, ona to nikada prije nije čula, ali znate, Adam mu je dao ime, bio je to Lav. Lav, Leo, i rekao je, dođi ovdje Leo. I Lav je došao i začulo se još jedno režanje. To je bio tigar Sitah i on se igrao s njima i oni su bili poput mačića oko Adama i Eve do kasno uvečer. I Eva je rekla, o Adame, sunce zalazi. A on je rekao, moramo ići proslavljati. Zar vrijeme večeri nema nešto što vas potiče da želite biti sami? I kad je bilo vrijeme za proslavljanje, uzeo ju je za ruku, kao što to danas svojoj supruzi čini suvremeni sin Boži, te su oni otišli u katedralu. O, ona nije imala visoki toranj na vrhu i raskošne stolice. Bila su to možda nekoliko stabala koja su bila uspravljena. I kad su oni kleknuli i počeli se moliti, sunce je zalazilo i Duh Sveti koji ih je izlegao iz prašine je postavio to sveto svjetlo da lebdi u grmlju i ono je počelo voditi ljubav s njima. Mogu ga čuti kako govori, djeco, je li vam bio ugodan današnji boravak na zemlji na koju vas je stavio gospodin Bog vaš? O, da, oče, ovo nam je ugodno. O, mi to volimo. Što se dogodilo? On je rekao, djeco, sunce zalazi. Silazim da vas poljubim za laku noć. Znate li što je to? Ja jednostavno volim uzeti svoju ženu za ruku i doći do kreveta svog malog Jozefa, te ga primiti za ruke i reći, majko, pogledaj to, baš liči na tvoju ruku. Ona bi rekla, tata, znaš, mislim da su njegove oči baš poput tvojih. Vidite, mi smo bili stvoreni na sliku Božju i ta nas crta još uvijek potiče da to volimo. I kako ja poljubim malog Jozefa za laku noć, došuljam se do male Sarine, te i nju poljubim za laku noć, do male Rebeke i nju poljubim za laku noć. Nešto u mom srcu jednostavno, o, jednostavno ljubav. I kad je Bog poljubio svoju prvu malu obitelj za laku noć i sada vas polažem da spavate. Legao je lava Lea, polegao je tigra Sitaha, ništa im nije moglo nauditi, otac je bdio nad njima. Nije moglo doći do zla ili opasnosti. Znate li da smo mi na svom putu natrag, dakle oni su bili djeca Božja jer ih je Duh Sveti izlegao iz zemlje. Primijetite sada, zaista se odnosite s poštovanjem samo na trenutak. Primijetite pažljivo, nakon što je ušao grijeh, dakle, pogledajte što je on učinio. Pokvario je čovjeka. Bog neće biti poražen. Ta je žena učinila ono što je učinila i mora donijeti život na svijet. Bog vas donosi na svijet, izvadi vas iz prašine zemaljske, upravo onako kako to nikada neće učiniti niti jedno drugo nakupljanje kozmičke svjetlosti i stvari. Ne možete nakupiti dovoljno svjetlosti, ne možete s time staviti dovoljno nafte. To nikada neće načiniti ljudsko biće. To može učiniti samo Bog i Bog vas je učinio onime što jeste. Kako je to učinio? Iz prašine zemaljske, dakle pogledajte, ako je Duh Sveti bio potreban da me izlegne iz zemlje, da me pozove iz prašine zemaljske i sada sam utemeljen na temelju slobodne volje da to primim ili da to odbacim. Ako želim život, mogu ga imati. Ako ga želim odbaciti, ja sam subjekt slobodne volje. Onda mogu uzeti đavla, ali ako želim Boga, mogu uzeti Boga i to je pred svakom osobom koja je ikada došla na zemlju. Ali pogledajte, ja to ne mogu imati po svojim vlastitim i mentalnim shvaćanjima. Što je to? Sveti Duh je bio potreban da me iznese iz zemlje, ali ako me je Sveti Duh učinio onim što jesam i da nisam imao nikakvog izbora, koliko me više može izvesti natrag iz prašine zemaljske po izboru? Ne moj intelekt, ne moje crkveno članstvo, već Duh Sveti koji se dolje nadvija i zove me, ja ću mu odgovoriti natrag. On je podigao svoje ruke i zakleo se da će me podići u posljednje dane. O, brate, intelekt to nikada neće učiniti. Mentalno shvaćanje to nikada neće učiniti. Djelo Duha Svetog je to što dovodi ljudsko biće na njegovo mjesto. Odlučite se. O, radostan dan!
Usmjerio sam svoj izbor na tebe, moj spasitelju i moj Bože. Bez obzira što ostatak svijeta činio, to je živi pjesak, moj izbor na tebi. Duh sveti koji se kreće kroz svoju riječ govori, ovo je moja riječ, neće čovjek živjeti samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz usta Božih. Da, duše sveti, obećajem vječni život onima koji vjeruju. Ja vjerujem, duše sveti, zapečatit ću te. Onda promatrajte kako se vaš život počinje kretati. Ne crkva, duh sveti, ne denominacija, duh sveti. Što se sada događa? Kad stari duh izađe iz čovjeka, kaže Biblija, on, đavo, izađe iz čovjeka, prolazi bezvodnim mjestima i vraća se nalazeći kuću svu pometenu. Znate li što se događa? Neko ste živjeli u staroj ulici s limenkama, tako je, gdje su živjeli svi đavoli i štakori i sve drugo, rasprave i svađaju, uzbuđenja i prepirke, ali kad uđe duh sveti, on ne može živjeti na takvom mjestu. Iz tog razloga danas ljudi mogu vikati, vrištati i nastaviti dalje, ali živjeti bilo kakvim životom nakon toga. Kad uđe duh sveti, on uzme Boži veliki buldožder, te siđe iskopa tu staru ulicu, izbaci prljaštinu, zakopaju u moru zaborava i uredi veliko mjesto s terasom i podigne veliku palaču, te tamo živi i cvijeće ljubavi, radosti, mira, srpljivosti, dobrote i milosti i ljubaznosti, vjere cvate oko te kuće. Slava! To je to. Jednostavno moram prestati propovijedati. Nisam još niti dobrano počeo sa svojim tekstom. Pogledajte, to je to. Kad se duh sveti useli, limenke i štakori, laži, ogovaranja, sebičnost, ravnodušnost prema drugim kršćanima, sve iseli. I ako ih još uvijek imate, to pokazujete da duh sveti još nikada nije u vašem životu sagradio terasu. Amen. Riješite se svojih štakora. Duh sveti uklanja te razlike. Čini vas punima ljubavi, radosti, mira. Pogledajte cvijeće koje je okolo cvijeta. Sotona jednostavno ne može svojim prljavim stopalom tamo zakoračiti, jer je vaš život mrtav i vi ste skriveni u Bogu po Kristu, te zapečećeni Duhom sveti. Što zatim dođe? Pa tamo živi Duh sveti. To cvijeće zapravo samo prati Duha svetog. Dakle, ne možete otići i nabaviti neko od onih umjetnih cvijeća i postaviti ga tamo u dvorištu, jer oni u sebi nemaju nimalo života. A vi kažete, pa ja sam se učlanio u crkvu, valjda ću jednostavno morati biti takav, vi ste očajan jadnik. To je točno. Ali kad je tamo Duh sveti, on jednostavno automatski voli. O, mogao bih iščupati svaku dlaku u njenoj kosi. Taj stari jedinovac, taj stari trojičar, taj stari ovaj, ona ili neki drugi. O, ja bih s njim... Ja ne bih s njim razgovarao, hoću li otići tamo na taj sastanak, pa to je samo, o ti stari farizeju. Farizej znači glumac, ti samo pokušavaš glumiti da si religiozan. Kad bih tamo unutra imao pravog duha svetog, on bi stavio ljubav u tvoje srce za svakog čovjeka koji vjeruje u ime Gospoda Isusa Krista. Farizej znači glumac, pokušavaš glumiti nešto što nisi, imaš umjetni cvijet, tvoje kuće načinjena od kartona i štakori su je izjeli. To je točno. Duh sveti vodi crkvu. Duh sveti je ljubav Božja. Pa ljudi koji su pokušali izraziti ljubav Božju, jedan od njih je rekao da je cijeli ocean tinta, a nebo načinjeno od pergamenta, svaka stabljika na zemlji pero i svaki čovjek pisar po zanatu, kad bi se ispisala ljubav Boga odozgo, isušio bi se ocean, niti bi svitak mogao sadržati sve i da se rastegne od neba do neba. To je Duh sveti. To je ono što Phoenixu treba. To je ono što svijet treba. To je ono što crkva mora imati. Dodajte ljubav i radost i mir i tad su sve vaše nedoumice riješene i mi smo jedna velika ujedinjena crkva koja nastavlja za slavu Božju. Pomolimo se. Razmislite o tome. Na vama je. Ovo je riječ, hoćete li je primiti ili ćete je odbaciti? Jeste li krivi? Živite li u đavoljoj ulici pokušavajući se natjerati da se ponašate kao kršćanin?
ili se Božja ljubav jednostavno izljeva vani i cvijeće cvate zauvijek. Baš oko Božje velike svete kuće gdje Božja svetost zapravo jednostavno donosi to cvijeće. Slatki miris je oko vas cijelo vrijeme. Ne čujete nikakav kriticizam, ne obraćate nimalo pažnje na to. Bez obzira, to je jednostavno slatko i lako jer je tamo unutra Duh Sveti koji otkucava vaš život. Ako nije, dok je svaka glava pognuta i svako oko zatvoreno, biste li podigli svoju ruku, ne meni već Bogu, i rekli: Bože, budi milostiv i daj mi tu vrstu života. Biste li to učinili? Neka vas Bog blagoslovi, vas, da, ovdje vas. Bog vidi svaku ruku, On zna vašu želju. Gore na balkonima, bilo gdje, dakle, zapamtite prijatelj, ja sam samo propovjednik, mogu govoriti samo kako mi On kaže da govorim. Pokušavam ga slijediti i ostati u riječi. Dakle, ako vas taj život ne prati, to bez obzira ja govorim u Kristovo ime. Vi kažete: brate Branhame, ja sam imao neka predivna iskustva. To ne čini to, brate. Isus nikada nije rekao: po njihovom ćete ih iskustvu prepoznati. Već po njihovim ćete ih plodovima prepoznati. Što je plod duha? Radost, strpljivost, krotkost, ljubav, strpljenje, ljubaznost, blagost, vjera. Prati li to vaš život? Nemojte biti zavarani, na kraju smo puta, prijatelji. Ovo je možda posljednji put da ćete dobiti priliku za provjeru. Bolje vam je da to učinite. Koliko ih je još ovdje? Mnogi od vas bi trebali podići ruku, znate, dovoljno. Neka te Bog blagoslovi, sina, neka vas Bog blagoslovi. Još netko? Podignite svoju, neka vas Bog blagoslovi, samo podignite svoje ruke, Bog će vas vidjeti, neka vas Bog blagoslovi, gospodine, neka vas Bog blagoslovi, gospodine, neka vas Bog blagoslovi, gospodine, neka vas Bog blagoslovi. Još netko? Neka te Bog blagoslovi, sestro, neka vas Bog blagoslovi. Još netko? Neka te Bog blagoslovi, sestro, neka te Bog blagoslovi, brate, gore na balkonu. Dakle, vi prosudite, zapamtite, ja, neka vas Bog blagoslovi, gospođe. Svi u molitvi, ja ću stajati pred vašim licem na sudu i vi ćete dati iskaz o onome što učinite s ovom porukom ovog poslijepodnevna. Vaš će um, način na koji sada razmišljate, vibrirati na Božjem radarskom zaslonu na dan suda. Ako je to za 1000 godina od danas, i dalje će vibrirati. Što mislite o tome? Jesu li oni tamo, jesu li te stvari u vašem životu? Pognutim glavama, evo riječi Gospodnje za vas. Poruka je poduprla točno ono što sam rekao. Sada, hoćete li doći ispovjedajući se na osnovi propovjedanja riječi i svjedočanstva duha? Dakle, vi poznajete svoje srce, ja ne. Vi poznajete svoje srce,
Dođite ovdje dolje, upravo dolje oko oltara ovdje. Dopustite mi da vas uhvatim za ruku ovdje. Stojimo ovdje i molimo se, te zamolimo Boga da ukloni tu staru sebičnost iz vas. Ona stara, dobra i loša vremena koja vas žuljaju. Dođite ovdje i stojite tu i danas primite novi duh u svoj život. O, vi kažete, brate Branham, ja sam već vikao, govorio sam u jezicima, to je u redu, to je dobro, to je u redu, ali ja govorim o nečem drugome. Dođite sada ovdje dolje, primite glavnu oprugu u svoje srce, ta stvar, neka vas Bog blagoslovi, gospodine, dobro je izaći pravo van i biti prvi, to mi se sviđa. Dođite sada upravo ovdje dolje, ako ste bez te vrste života nakon, večera je možda predaleko za vas. O, vi kažete, ja pripadam crkvi, bez obzira čemu pripadate, vi dođite ovdje. Trebali biste pripadati Kristu. Ako ste krivi, dođite, tako je. Izađite s balkona, dođite dolje. Dakle, zapamtite, ovdje kažete, brate Branham, ja sam čuo poruke toliko mnogo puta. Ovo bi mogla biti vaša posljednja. Budite u molitvi svugdje. Ne želite li biti to ispunjeni njegovim duhom toliko da svi znaju? Samo dođite. Dođite. Znate, prijatelji, ovdje ima više od toga. Dok se molite, recite, Gospode, pretraži me sada. Duh Sveti da donese djelo. Želite li da vas On skupi u pravo tijelo kako bi vas podigao? Nemoj me načiniti po nekom crkvenom vjerovanju. Budite u molitvi, ja jednostavno osjećam, ne znam, jednostavno osjećam da netko nije baš potpuno iskren sa sobom. A ako nećete biti iskreni sa sobom, kako ikada možete biti iskreni s Bogom? Kako biste mogli, neka vas Bog blagoslovi, gospodine. Vi, ako vi u svom vlastitom srcu znate da naživite radostan, miran život duha, pokreni lončaru, sve baš prekrasno, Bog je na sceni i nećete biti iskreni sa sobom da biste došli to prihvatiti. Kako biste mogli biti dovoljno iskreni s Bogom? Razumijete li? Dođite dolje. Mnoštvo vas ovdje bi trebalo stajati ovdje. Nemojte mi reći da ja ne znam, jer znam, ne ja, već mi Duh Boži tako kaže. Razumijete li? Dakle, još jednom, tako je. Samo dođite, nek vas ljude Bog blagoslovi, neka bude, dakle, samo se molite dok to činite. Neka bude po tvome, Gospode, slomi moj stari sebičan način. Tako je, to je način. Što je s ovom stranom ovdje? Dođite ovdje. O Bože.
Iskušaj me po čemu? Tvojoj riječi. Zar nećete doći, vi preostali? Dođite ravno gore, vi koji osjećate samo tu malu mrlju koja bi vas zadržala vani. Što ako je ovo posljednji sat života? Kako znate da nije posljednji sat života? Iskazujete iskren trud. Ako je riječ izašla u Duhu Svetom, s nama je pentakostalcima problem što postajemo previše samonikli. Razumijete li? Bog nas želi učiniti drugačijima. Bog to želi staviti u naša srca. On želi da budemo pravi. Slušajte, prijatelji, dopustite mi da vam ovo kažem. Zašto uzeti zamjenu kad je pentakostalno nebo krcato prave stvari? Zašto pokušati polagati na nečemu fantastičnom? Zašto se pokušavati osloniti na neki slabi osjećaj ili na nešto malo drugačije u čemu nema ničega kad je pentakostalno nebo jednostavno prepuno prave stvari? Nemojte uzeti zamjenu kad možete dobiti pravo. Pavao je rekao, sve ove stvari koje činim će proći, naši će jezici prestati, sve drugo će otići, ali kad dođe ljubav, ona će ustrajati do vijeka. Sigurno. Nemojte uzeti zamjenu. Ne, nikako. Ja želim pravoga ili želim otići. Želim biti pravi kršćanin ili ne želim biti ništa tome slično. Želim pravo, ništa osim pravog. To je ovdje za vas. Pentakostalno je nebo baš prepuno upravo sada. Pentakost nije, ne mislim skupštine, Pentakost sve skupa ne znači four square. Pentakost nije denominacija, Pentakost je iskustvo. Iskustvo koje vas veže za Božju ljubav. Što su onda ove druge stvari? To su osobine, jabuke koje padaju sa stabla, razumijete li? Ali nemojte dobiti jabuku prije nego stablo. Primite stablo, a ono će donijeti jabuke. Možete imati sve znakove i fantastike koje želite pokupiti ispod stabla, a i dalje ne imati stablo. Stablo ima život. Vidite, vi samo uzimate nešto što je palo sa stabla. Prvo primite stablo, a ono će donijeti svoje. Ali ako vaše stablo ne donosi te stvari, onda nešto nije u redu. Tako je, to je ono što želite. O, pogledajte stojeći ovdje, jeste li vi preostali zadovoljni što ste donijeli ispravnu odluku? Kažete, brate Branhame, u čemu je razlika? Pa razlika je samo između smrti i života. Misliš da ako ja odem tamo i tamo stojim, što ako ništa ne dobijem? Pa brate, a što možeš izgubiti ako dokažeš Bogu da se želiš potruditi da to dobiješ? Kako ćeš to ikada dobiti sjedeći tamo tako? Pokreni se, ustani i hodaj, ispovjedaj pred ljudima. Pogledajte ove ljude ovdje, članove vaših crkava, i oni svjedoče pred Bogom i pred vama da znaju da u njihovom životu nedostaju te stvari. Možda su govorili u jezicima, možda su prorokovali, možda su propovijedali, možda su činili sve te stvari, ali oni ipak znaju da nešto tamo unutra jednostavno nije tamo i spremni su to ispovijediti. Mislite li da Bog neba neće pogledati prema dolje i to poštivati? On to mora. Onoga tko mi dođe, nipošto neću istjerati. Ja vjerujem blagoslovljeno njegovoj riječi i vjerujem da će svako iskreno srce koje ovdje sjedi i pulsira ovaj život dobiti nešto od ove molitve sada. Vjerujem to. Samo pomislite da mi, u što mi pentakostalne crkve smo zapali. Uzmimo psalam života za trenutak. Nemojte biti poput blesave vođene stoke koju se mora tjerati u tor ili nešto drugo. Budite junak. Stojite tamo vani. Životi velikana podsjećaju da i naš život može biti uzvišen. Pa na odlasku stoga ostavi tragove u pjesku vremena. Tragove koje netko će drugi dok plovi neveselim životom taj napušteni brod u brodolomu vidjeti te osjetiti nadu i hrabrost. O moj blagoslovljeni Kristov prijatelju, vidi svoju ispovijest. Dakle, nemojte ovdje stajati misleći da nećete nešto primiti kad je sve nebo puno njegovih blagoslova.
Možda niste jako uzbuđeni zbog toga. Možda ste već imali mnogo toga. To nije uzbuđivanje. To nije da postanete uzbuđeni i emocionalni. To je da dođete pred Boga s poštovanjem. To je da dođete tamo i kažete: Bože, sada vjerujem, a ti stavi u mene ono što upravlja mojim životom. Koliko vas koji ovdje stojite vjerujete to? Da vidim vaše ruke, već ispovjedate Bogu. Vi ustajete i stojite ovdje, to dokazuje da ste u tome iskreni. To dokazuje da ste iskreni. Sada, prvo se želim za vas moliti, a potom želim da se vi molite za sebe. Ali prvo želim da se sada svi smirite. Ako se svi vi osjećate da ste u potpunosti opravdani u onome što činite, ako ste sigurni da ste opravdani, na vama nema niti jedna mrlja nigdje, već vaš život otkucava baš prema Božijem Duhu Svetom, čineći da živite životom ove Biblije, ako ste zadovoljni, zapamtite da će ovaj dan doći na sud. Brate, kažem ti, ja bih radije izašao pred licem svog pastora, crkve i svega i to sada ispravio, nego da to pokušam učiniti tada, jer sada imate milost, tada je nećete imati. Tada ćete biti na sudu, u redu. Neka Gospod Thank you.
Dakle, svatko... O Gospode, naš Bože, kako ti zahvaljujemo za ove koji sada stoje. Gospode, ozbiljno dolazimo pred lice svakog neprijatelja. Predstavljamo sebe kao žrtvu tebi i kao što je jednog dana Izrael bio okolo. Neprijatelj je namjeravao napasti Tabor i kralj je govorio. Jedan čovjek je ustao među njima i prorokovao te im rekao kojim putem da idu gore. I o Bože, oni su našli da je neprijatelj bio toliko zbunjen da su se međusobno pobili te je Izrael uzeo plijen. Bože, u ovom času kad je po svijetu toliko zbrke, neka bi ova mala skupina sada došla Gospodu Bogu. I neka bi ovaj mali točak zvan Duh Sveti, ovaj kojeg je Ezekijel vidio kao točak usred točka koji se okreće u zraku. O, molim se da u svakom srcu koje je prisutno, o vječni Jahve Bože, o veliki ja jesam, sve dostatni onaj koji je Abrahama pozvao u svoje naručje, pozovi svoju djecu. O, neka bi mi sada uhvatili naručje Božje i počeli dojiti. O, ispuni to, Gospode, neka bi svaki vjernik koji zna kako sada vjerom dosegnuti gore i uhvatiti Božju vjeru, vječnu riječ i dojenjem u svoje tijelo unijeti taj veliki i dragocjeni Duh Sveti. Ukloni svu krivicu i osudu. Ukloni svu krivicu i neka bi se sveti duh ljubavi, radosti i mira i krotkosti i blagosti i strpljenja od ovog dana smjesti u svako srce ovdje, Gospode, kao tvoj sluga posredujem za ovu skupinu svim svojim srcem. Prinosim ti, Gospode, ovo je plod propovjedi, ovo je stvar koju tebi predstavljam kao propovjednik evanđelja. Ove predajem tebi, o Bože, u ime Isusa Krista, da se duh ljubavi i mira i radosti i razumijevanja i krotkosti i blagosti smjesti u svako srce. Neka Bog, neka Duh Sveti otopi hladno, ukočeno, ravnodušo, neka Božja oštra motika za kopanje iskopa svaki korijen gorčine i neka izvori vode poteku s neba izljevajući se na njihove osušene duše i neka plodovi duha procvjetaju iste vode života iz udarene stijene, o vječni ispuni blagoslov. Samo držite sada svoje ruke gore u zraku i pomolimo se, svi se sada molite dok netko položena ruka za Duha Svetog. Sada ovo, braća koja se mole s vama, samo držite ruke gore. Nikako nemojte otići od mjesta na kojem stojite dok se nešto ne dogodi u vašem srcu da vas izmijeni. U redu, brate.